Svi ljudi danas teže sreći i kad se postavi neko generalno pitanje šta bi ti u životu smatraš kao cilj ili kao svrhu ili šta je smisao života, sve se to uobliči u jednu riječ koju ljudi nazivaju sreća. Kao ja želim biti sretan, želim sretno živjeti i ta sreća već ima neko mistično onako značenje i riječ je koju puno ljudi koristi danas. Međutim, uvijek u tom nekom smislu postoji i drugo pitanje, a ono glasi šta je to sreća? I kad ljude tako pitaš šta žele, oni kažu da budu sretni, onda i postaviš drugo pitanje, a šta je to sreća? Onda počinje val tih nekih odgovora. Sreća je kad nekoga voliš. Sreća je kad šetaš po šumi, po prirodi. Sreća je da imaš riješena sva životna pitanja. Sreća je da si kad otplatiš kredit. Sreća je kad kupiš auto i tako. I generalno, uvijek je sreća vezana za neku akciju, za neko stanje ili za neki imetak ili nemam pojma. Ili za neku drugu osobu za kojom patiš čovjeka i nešto u tom smislu, ženu. I onda ljudi kažu, e, to je za mene sreća i u biti kad to uspijem ostvariti, onda ću biti i sretan. Međutim, svjedoci smo i ja sam sam tu svjedok da sve te slike o sreći koje ti nudi svijest i samim time pokušava odgovoriti na to pitanje je uvijek mrkva koju jahač nabaci onoj magarcu ili konju da ovaj za njom trči i da se izmori dok ne dođe do tog određenog cilja i onda on u biti shvati da ostvarivanje tog cilja ne donosi sreću, to jest donosi kratkoročno zadovoljstvo i to zadovoljstvo se uglavnom može poistovjetiti sa nekom biokemijskom reakcijom tipa povišeno lučenje endorfina ili tog hormona sreće ili kako li ga već zovu ili druge neke kemijske reakcije gdje ti odahneš i kažeš konačno sam uspio doseći to što sam cijeli život težio tome i sada sam sretan. Već nakon vrlo kratkog vremena je dosadno. Ostvario sam sreću, kupio sam to auto koje sam oduvijek sanjao da se ja o njemu vozim. Sve se žene okreću za menom. Debeli tragovi šlajf guma ostaju na cesti i za mene kad ja vozim cijelo selo se probudi, pa di ima veće sreće od toga. Međutim, to je ništa. Dakle, u čemu se događa ta zamjena? Zamjena se događa u tom uzročno-posljedičnoj vezi, to jest događa se u tom materijalnom principu uzroka i posljedice. U duhovnom svijetu koji je vječan i sveprisutan i nema početka i nema kraja, ne postoji uzročno-posljedična veza. Dakle, nema onoga koji kaže ili nema stanja koje kaže bit će ako to nešto. Dakle, kad ja to, onda ovo. Ili 1 plus 1 jednako 2. U duhovnom svijetu jednostavno taj princip sreće ne može biti povezan s ičim. Dok u materijalnom svijetu se uvijek postoji ta igra uzroka i posljedice, uvjeta i svaka sreća koja se pokušava ostvariti u materijalnom svijetu mora biti vezana za uzročno-posljedični, ajmo reći, zakonitosti, akcije, reakcije ili neke, u koje ti moraš sreću zalijepiti za određenu sliku i tu sliku gonjaš onda, neki do kraja života, neki uspiju brzo ostvariti i tako dalje, ali ako je ostvare, onda dobiju neku drugu sliku, jel? A slika je jedan portal
pomoću kojeg se ekstrahira ljudska pažnja i koja se ponavlja u našoj svijesti, nudi nam je sistem kao zamjenu za pravu stvarnost. I svaki čovjek koji u biti ima u svojoj glavi sliku neku koju teži k njoj, je zapravo promašio svoj život i promašio je uopće putanju ka sreći. I svi smo tu svjedoci da u ovom materijalnom smislu se sreća ne može ostvariti. To jest da čim kažeš sreća je jako, gotovo, tu sreće više nema. Ali onda s druge strane, kad ljudi kažu ja želim biti sretan, tko to kaže zapravo? U biti to kaže osobnost, ona zaista želi biti sretna i ona ne zna nekako gdje je sreća, ali onda potpada pod utjecaj svijesti koja joj nudi razne slike. Sreća je ovo, sreća je ono, tu. Onda ova samoglavinja, ko ono malo dijete koje ne pozna ništa i onda ga neki malo pametniji, mudriji ga vucara okolo i govori mu. I tako danas većina ljudi, nažalost, trči od jedne slike k drugoj slici, k trećoj nekoj slici, jel? I ne samo to, nego zapravo ne mogu pojmiti život u kojem nemaju nikakvu sliku. Ne mogu pojmiti stanje u kojem nema uzročno-posljedičnih veza, to jest ne mogu pojmiti život u kojem se cilj nalazi na mjestu do kojeg ne vodi ni jedan put. Malo ovako čudno zvuči, jel? Jer ja i ovdje isto pričam o nekom duhovnom putu, jel? Ali zapravo to nije put, ne treba se nigdje ići, niti se prevaljuje ikakva distanca, niti ima put od točke A do točke B. Stoga je sreća u ovom smislu materijalnom zapravo samo iluzija i čovjek prvo treba imati znanje kako funkcioniraju ti svjetovi i kad ima to znanje onda više ne može biti opijen tom slikom, jel? I čim ne može biti opijen tom slikom, on počinje sve više i više vremena provoditi u svijetu koji nema uzročno-posljedičnih veza, to je duhovni svijet. Jel? I on sam je po sebi sreća. Jel? Dakle, prebivanje u svijetu u kojem nema uzročno-posljedičnih veza je sreća. Ona nije uzrokovana ničim, nikakvim, ona je samodostatna, ona je sama sebi ona je beskonačna. U tom smislu ne možeš je zadobiti nikad, niti je ikad možeš ni izgubiti. Dakle, ona je istoznačna kao i ljubav, isto kao istina, kao znanje. I to su ti darovi materijalnog svita, pardon, duhovnog svita, koje jedanput kad ih susretneš, kad te obasjaju, više nikada ne možeš izgubiti i nemaš više šta ni tražiti. Praktički, materijalni svijet tad za tebe postaje onako prazan nekako. Jer u njemu ništa bitno ostvariti ne možeš. Jel? Osim naravno zajednice čovječanstva, ali to je već neka druga priča. Jel? Sve što vrijedi, stvarno vrijedi, u materijalnom svijetu ne može biti ostvareno. Može biti ostvareno to nekom drugom. Pa evo, trudite se, pičite da ostvarite to.